Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u još jednu video lekciju iz biologije. Ja sam Anita Mustač i danas ću održati nastavu iz biologije za učenike 8. razreda. U idućim video lekcijama upoznat ćete građu i ulogu živčanog sustava. Tema današnjeg poučavanja je živčana stanica. Nakon današnjeg rada moći ćete opisati građu i ulogu živčane stanice te povezati njenu podražljivost i provodljivost. Na početku podsjetit ću vas na način rada. Trebate imati pripremljenu olovku, bilježnicu i udžbenik iz biologije. Radi lakšeg snalaženja, na slajdovima ćete vidjeti ikone koje vas upućuju na aktivnosti koje vas očekuju. Kada vidite na ekranu zadatak ili poziv na razmišljanje, zaustavite video dok ne razmislite, odgovorite, pogledate video zapis ili riješite ponuđeni zadatak, a zatim opet pokrenite video. Za praktičan rad potrebno je pripremiti sljedeći materijal: plastelin ili glinamol ili stiropor, drvene štapiće i čačkalice. Razmislite kako naše tijelo dobiva informacije iz vanjskog okoliša i o stanju unutar našeg organizma. Na koje podražaje smo nedavno reagirali, primjerice u zadnjih sat vremena. Možda smo osjetili glad, žeđ, toplinu čaja ili sunčevu svjetlost, cvrkut ptica ili možda bol stopala gdje nas je žuljala cipela. Sve podražaje prima i obrađuje naš živčani sustav. Osnovna jedinica građe živčanog sustava je živčana stanica ili neuron. Pogledajte kako izgleda živčano tkivo pod mikroskopom i kako izgledaju živčane stanice, te kakav je njihov međusobni raspored. Na mikroskopskom preparatu i prikazu vidimo da se živčana stanica sastoji od većeg broja nastavaka različitih duljina, u kojem su uglavnom nastavci kratki, a samo jedan dugi ogranak. Svi oni okružuju tijelo živčane stanice koje vidimo u sredini mikroskopskog preparata. Stanice su gusto međusobno povezane i umrežene, a mogli bi istaknuti zanimljivost da su živčane stanice najduže stanice u tijelu, te da dugi ogranak može biti duži i od jednog metra. Zanimljiv je i podatak da se starenjem smanjuje broj živčanih stanica, ali se povećava duljina i razgranatost kraćih ogranaka. U sljedećem video zapisu pogledajmo položaj i raspored živčanih stanica u živčanom tkivu. Živčane stanice su gusto raspoređene i međusobno umrežene. Kako izgleda živčana stanica? Kratki ogranci dendriti okružuju tijelo živčane stanice. Na tijelo živčane stanice se nastavlja živčano vlakno, dugi ogranak koje je obavijeno mijelinskom ovojnicom. Živčano vlakno završava završnim nožicama. Sve možemo na ovom videozapisu
pogledati kako stanica trodimenzionalno izgleda. Razmislite kako biste označili dijelove živčane stanice na ovom crtežu. Zaustavite video i nacrtajte živčanu stanicu u svoju bilježnicu i označite dijelove. Živčana stanica se sastoji od velikog broja kratkih ogranaka dendrita koje okružuju tijelo živčane stanice i primaju podražaje od susjednih živčanih stanica. Tijelo živčane stanice je sive boje, a sastoji se od citoplazme, jezgre i drugih staničnih tjelešaca. To je središte neurona. Na tijelo živčane stanice nastavlja se dugi ogranak ili takozvano živčano vlakno, koje prenosi primljeni podražaj do sljedeće živčane stanice ili stanice nekog organa, mišića ili žlijezde. Živčano vlakno je obavijeno mijelinskom ovojnicom koja je bijele boje, a uloga joj je ubrzavanje prijenosa podražaja. Na kraju živčanog vlakna nalaze se završne nožice. Razmislite koja su svojstva živčane stanice. Pogledajte kratki video zapis i pokušajte odgovoriti na postavljeno pitanje. Prvo svojstvo živčane stanice je podražljivost, to jest reagiranje na podražaj i pretvaranje podražaja u živčani impuls. Drugo svojstvo živčane stanice je provodljivost, to jest širenje podražaja u obliku živčanog impulsa duž živčanog vlakna do druge živčane stanice ili stanice nekog organa, mišića ili žlijezde. Zaustavite video i zapišite sadržaj u bilježnicu. Na koji način se to događa? Kada je živčana stanica u mirovanju, s vanjske strane membrane je pozitivno nabijena, dok je s unutarnje strane membrane negativno nabijena. Kada je živčana stanica podražena, na primjer zbog dodira, svjetlosti, zvuka, okusa hrane ili slično, tada dolazi do promjene električnog naboja na membrani živčane stanice, to jest unutarnja strana membrane je pozitivno nabijena, dok je vanjska strana membrane negativno nabijena. Promjena naboja u obliku živčanog impulsa širi se membranom u jednom smjeru. Razmislite, ostaje li električni naboj na membrani neurona trajno promijenjen? Električni naboj stanične membrane vraća se u početno stanje i tako je stanica spremna primiti i prenijeti novi podražaj. Što se događa kada živčani impuls dođe do završnih nožica živčanog vlakna? Kako se živčani impuls prenosi na drugu živčanu stanicu? Pogledajmo na kratkom videozapisu. Mjesto gdje živčani impuls prelazi s jedne živčane stanice na drugu živčanu stanicu ili stanicu nekog organa, mišića ili žlijezde
naziva se sinapsa. Završne nožice živčanog vlakna na poticaj živčanog impulsa izlučuju kemijske tvari u sinapsu. One uzrokuju promjenu naboja na membrani susjedne stanice. Dakle, sinapsa je mjesto prijenosa živčanog impulsa s jedne stanice na drugu. Zaustavite video i zapišite sadržaj u bilježnicu. Svi podražaji koji su primljeni iz unutrašnjosti našeg tijela ili iz vanjskog okoliša moraju se prenijeti do mozga kako bi se obradili. U suprotnom smjeru je prijenos odgovora mozga na primljeni podražaj, to jest prijenos informacija do organa koji će reagirati na podražaj. Razlikujemo osjetilna i pokretačka živčana vlakna. Osjetilna živčana vlakna provode živčane impulse od organa do leđne moždine i mozga. Pokretačka ili motorička živčana vlakna provode živčane impulse od mozga i leđne moždine do organa koji će reagirati. Zaustavite video i zapišite sadržaj u bilježnicu. Kao što sam najavila u uvodnom dijelu, materijal koji vam je potreban za izradu modela živčane stanice je plastelin, glinamol ili stiropor, drveni štapići i čačkalice. Od ponuđenog ili sličnog materijala izradite svoj model živčane stanice. Njega možete izraditi i od nekog drugog materijala koji vam je dostupan. Usporedite svoj praktičan rad s radovima ostalih učenika, a svakako na svom modelu trebate znati demonstrirati sve dijelove živčane stanice i objasniti njihove uloge. I evo nas na kraju današnje lekcije. Sada zaustavite video i provjerite što ste naučili. Uz pomoć navedenih pojmova napišite kratku priču od podražaja do pokreta. Riječi koje trebate iskoristiti su mozak, sladoled, mišići ruke, podražaj, živčani impuls, osjetilo vida, osjetilna živčana vlakna i za kraj pokretačka živčana vlakna. Dragi učenici, doviđenja do iduće video lekcije. Srdačno vas pozdravljam.